Evo sad smo u biti pokazali kako izgledaju manualne terapije za kralježnicu. Znači kod naše žene imali smo problem u ovome vratu i u ovom grudnom dijelu kralježnice i te u biti protruzije uglavnom uzrokuju bolove koji se, jel tako, rasijavaju na po ovome dijelu po trapezima, nekad može biti tu glavobolja. Ovaj grudni dio se manifestira tako, imaš osjećaj kao teret, jel tako, težine po tome je tu dijelu. I sad u biti ovo su manualne terapije koje imaju za cilj da vrate tu protruziju na svoje mjesto i u biti u 1, 2, nekada 3 tretmana jako su efikasni, u biti vrate tu protruziju na svoje mjesto i pacijentu nekada boluju popuste istog trena, nekada treba sačka dan, 2, ti si jel tako osjetila? Odmah sam osjetila olakšanje u tom dijelu. Kao da ono procirkulira osjećaj. A baš sam bila napeta, znači jedini razlog ono, kao ne boli me ništa, ali stalno sam osjećala neki pritisak. Tako je, kontinuirani taj osjećaj, nije to jaka bol, pogotovo iz vratne kralježnice, ono uopće nije jaka bol, no međutim konstantno neko osjeća tu tereta, tu napetost. Baš teret, teški teret. Tako je, nisi osjetila nikakvu bol dok smo ovo radili? Ne, ništa. Ne, začudo, budući da ljudi imaju percepciju kao da je ona trakcija vrata kad se odradi, da je dosta bol. Kaškljocne, onda. Kaškljocne u biti. Ali nije. Čak, to škljocanje u biti, kad dođe do njega pacijent, zaista ništa ne osjeti. Tako je, tako je. Zbog bolova u gornjem dijelu vratne, znači baš sam osjećala pritisak. Inače nisam osoba koja posjećuje uvijek, nekako to stavljam sa strane fizioterapeute. Odlučila sam doći kod našeg Vinka iz razloga što sam ga gledala u tim našim snimcima i di mi se dojmio. I evo danas sam došla, odradila sam i dao Bog da sam došla prije. Znači samim tim što je u par minuta odradio na meni to što je trebalo, ja sam osjetila olakšanje u gornjem dijelu. Znači ukoliko imate te bolove koje mi ljudi često zanemarimo, bilo bi dobro da posjetite i da sebi olakšate, što bi ja rekla, dan. Evo, bilo mi je drago da smo Eni mogli pomoći, to zaista dugo nije trajalo, koliko 5 minuta. Da 5 minuta smo riješili problem i želim sam poručiti da ove metode, ako možda izgledaju, nisu bolne i ukoliko imali problema možete slobodno javiti naš preko Facebook stranice ili na naš broj telefona koji imate na internetu. Ja i Vinko se vidimo uskoro.